YouTube kaže da bi bilo dobro da se na početku postojanja novog kanala osoba koja ga je stvorila i predstavi. Pa evo moj pokušaj kratkog predstavljanja tko sam. Dakle, YouTube pita tko je ovaj, odnosno da moramo napraviti jedno malo predstavljanje, reći koji je cilj i namjena ovog kanala i tko stoji iza njega. Vjerojatno ste već primijetili da je naziv za ovaj kanal Clionaut. Što je zapravo Clionaut? To je mješavina dvije riječi, odnosno dvije stvari koje jako volim u svom životu. Prva je Clio, odnosi se na muzu povijesti, na antičku muzu povijesti, a druga je Naut, što je mješavina još od dvije riječi. Prvi dio dolazi od astronaut, i tu sam uzeo za primjer recimo Kristu McLaughlin, koja je trebala biti prva učiteljica ili ti ga teacher naut u svemiru, ali je nažalost nesretnim slučajem poginula. Druga riječ koja sadržava naut je internaut, a internaut je prema nekoj definiciji onaj koji vješto koristi online usluge, tipično naučeno kroz godine iskustva, s dobrim poznavanjem korištenja tražilica, internetskih resursa, foruma, newsgrupa i chat soba u potrazi za informaciju velikim slovom. Što netko više zna o internetu, njegove povijesti i politikama, tim im više pristaje naziv internaut. Tko stoji iza Clionauta? Iza Clionauta stoji Miljenko Hajdarović, dakle ja. Tko sam ja? Ja sam magistar povijesti i magistar edukacije sociologije, ili prema starim titulama koje smo zaslužili 2005. godine, profesor povijesti i profesor sociologije, a od te 2005. godine imam tu sreću da radim kao učitelj, kao profesor. U osnovnoj školi sam 8 godina predavao povijest i nakon što sam završio osnovnu školu upisao sam srednju školu u kojoj sam i sada. U srednjoj školi predajem različite predmete, različitim grupama učenika, predajem povijest, sociologiju, politiku i građanski odgoj. Od prvih početaka mog rada u školstvu krenuo sam sa korištenjem informacijsko-komunikacijske tehnologija, sa korištenjem različitog hardvera i vrijedi istaknuti da sam u tome autodidakt, da nisam imao nikakvog prijašnjeg predznanja, nego da sam postepenim korištenjem, učenjem na vlastnim pogreškama, učio kako učinkovito koristiti različite aplikacije, tehnike i druge materijale na internetu. Što se tiče tog vlastitog poučavanja, prošao sam dugi put od velikog čuda što je to internet, do čuđenja kad su me pitali što je to MP3, do toga da sam recimo i za svoj diplomski rad na odsjeku za sociologiju izabrao temu sociološki aspekti cyber društva u vremenu kada je cyber društvo bilo tek u nekim počecima, u vremenu koje bi mogli značiti kao godine prije Facebook ere. Danas me to vlastito učenje dovelo i do različitih certifikata, tako sam evo već drugu godinu za redom među skupinom Microsoft Innovative Educator Expert. Imam položeni certifikat Microsoft Certified Educator, također položeni certifikat Google Certified Educator Level 1. Na YouTube sam prošao određenu edukaciju koju YouTube nudi, pa imam i certifikat YouTube Digital Citizenship Curriculum. I odnedavno, kako aktivno koristim aplikaciju Flipgrid, sam i Flipgrid Certified Educator, odnosno i ambasador. Tu su i neke druge ove značkice što vidite po desnoj strani koje sam zaradio tijekom svog vlastitog školovanja i usavršavanja na internetu. To moje vlastito proučavanje aplikacija me dovelo do toga da svoje znanje predajem i drugima, odnosno da poučavam kolege nastavnike u Hrvatskoj, imao sam prilike poučavati kolege u Nizozemskoj, između ostaloga i u Srbiji, i vjerujem da ćete se to i nastaviti. Moje redovito praćenje onoga što radimo u školi je
počelo prije 10 godina kada sam kreirao adresu www.hajdarovic.com i to je moj blog koji je više ili manje aktivan. No, upravo to, više ili manje, konačno sam shvatio nedavno da bi bilo puno jednostavnije snimiti video prilog na YouTube-u i u biti puno bolje za one koji čitaju, koji žele nešto naučiti, da ja demonstriram određene alate, nego da o njima suhoparno pišem u obliku nekakvog teksta. Dakle, odlučio sam se za snimanje ovog kanala zbog toga jer smatram da je to vrlo jednostavan format na kojem mogu demonstrirati korištenje različitih stvari, pa ću tako snimati videe koji će se ticati nastave povijesti, odnosno poučavanja povijesti, različite metode uz korištenje IKT-a. Zatim bit će tu tema općenito o korištenju IKT-a, nevezano uz bilo koji predmet. Bit će komentara i osvrta na razne povijesne sadržaje, materijale koje pronađem na internetu, na filmove i recimo odlučio sam da ću voditi nekakav video dnevnik sa lokacijama koje sam već posjetio ili koje ću tek posjetiti u budućnosti. Nadam se da ću uspjeti pratiti nekako na tjednoj bazi da uvijek dodajem neki novi sadržaj ili neki novi video. I ako želite redovito pratiti što se odvija na ovom kanalu, svakako kliknite dole na onaj gumbić na kojem piše subscribe, kako bi redovito dobivali obavijesti o tome da sam snimio nešto novo. Isto tako možete svoje prijedloge što novo snimiti ostaviti dolje u komentarima, ostavite pitanja i naravno ako se vam sviđa ostavite komentare da se vam sviđa, ali kliknite na palac gore. Ako se vam ne sviđa možete ostaviti takav komentar ili palac dolje. Postoji i Facebook stranica na adresi fb.me/cleanout ili možete istovremeno pratiti i blog na kojem ću se i dalje povremeno javljati. Evo, toliko o meni. Red je da se vi predstavite, možete napisati nešto u komentarima i nadam se da se vidimo u komentarima ili vidimo se u videima. Hvala na pažnji, doviđenja. I'll be back.